Koji su kriteriji za hospitalizaciju anoreksije? Kriteriji za hospitalizaciju zbog anoreksije mogu biti medicinske ili psihološke prirode i mogu se razlikovati ovisno o medicinskom centru. Od pacijenata se obično zahtjeva da imaju ozbiljne ili napredovale oblike stanja u kojima je ugrožena fizička ili mentalna stabilnost. Psihološke indikacije da je hospitalizacija nužna uključuju psihozu prijetnje samoubojstvom ili pokušaje, ili tešku tjeskobu ili depresiju. Medicinski razlozi mogu uključivati znakove gladi, probleme sa srcem i druge kvarove organa. Većina pacijenata koji su na kraju zahtjevali hospitalizaciju zbog anoreksije imali su stanje dugo vremena i pogoršali su se u fizičkom zdravlju ili mentalnoj stabilnosti. Ako bolesnik ne radi dobro u ambulantnom liječenju, možda će biti potrebno hospitalizaciju za daljnje liječenje. Oni koji imaju druga stanja mentalnog zdravlja, kao što su teška depresija ili psihoza, također mogu zahtijevati hospitalizaciju, kao i oni koji su suicidalni ili koji su pokušali samoubojstvo. Fizička pitanja također mogu dovesti do hospitalizacije zbog anoreksije, uključujući izgladnjivanje i srodne učinke koje ima na tijelo. To može uključivati zatajenje srca i drugih organa, što može biti smrtonosno ako se ne liječi. Pacijenti mogu primati intravenske tekućine i prehranu s visokim udjelom masti ako odbijaju jesti. Do tog trenutka želudac se često smanjuje, pa se mora polako rastegnuti kako bi se više hrane smjestilo odjednom. Točni kriteriji za hospitalizaciju zbog anoreksije ovisit će o medicinskom centru. Neke bolnice za mentalno zdravlje prihvaćaju pacijente na temelju preporuke liječnika za liječenje ili jednostavno na temelju pacijentove sposobnosti plaćanja. Centri koje financira vlada općenito imaju strože smjernice jer često nemaju dovoljno osoblja i nekoliko pacijenata čeka na ulazak. Mnogi pacijenti će zahtijevati i medicinsku i mentalnu hospitalizaciju zbog anoreksije, Prvo zaliječenje svih medicinskih problema, a zatim zaliječenje temeljnih emocionalnih i mentalnih problema koji često uzrokuju poremećaj prehrane. To će varirati za svakog pojedinca, budući da postoje i niš čimbenika koji mogu doprinijeti anoreksiji. Mogu uključivati duševne bolesti, zlostavljanje i druge emocionalne traume. Da bi dobili tretman pacijenti bi trebali početi s posjetom obiteljskom liječniku ili stručnom osoblju za mentalno zdravlje. On ili ona mogu diagnosticirati stanje i odlučiti koji je najbolji način djelovanja. Onima koji si ne mogu priuštiti privatnu bolnicu možda će trebati uputnica kako bi prisustvovali bolničkoj bolnici koju financira vlada. Ako pacijent nije u neposrednoj opasnosti od samoga ozljeđivanja, umjesto toga može se ponuditi ambulantni plan liječenja.